Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u Teme dana. U Tema dana danas u studiju STV-a pozdravljam hrvatskog zastupnika u parlamentu Karla Reslera, koji je danas stigao u službeni posjet Osijeku i Osječko-baranjskoj županiji. Razgovarat ćemo o njegovom radu u Europskom parlamentu, odnosno uopće poziciji Hrvatske u takvoj mašineriji i što nas sve to potencijalno čeka u nekoj skorijoj budućnosti, ali i o brojnim drugim temama. Evo, gospodin Resler, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama, hvala na pozivu i pozdrav svim vašim gledateljima. Evo, za početak još samo podsjetit ćemo na našu SMS anketu. Dakle, uspjeva li naši političari u Europarlamentu po vašem mišljenju izboriti se za hrvatske interese? Izbor jedan da, izbor dva ne. Pa krenimo. Prvo, zašto ste onda u Osijeku i Osječko-baranjskoj županiji danas? Što ste obišli, evo, i koji su vaši dojmovi sada kad ste... Pa inače sam često ovdje, ali nekako danas je ovo jedna redovita aktivnost, jer naša odgovornost, dužnost hrvatskih zastupnika u Europskom parlamentu je da uz naše obveze u Strasburu, u Briselu, budemo prisutni i ovdje gdje smo izabrani. Na jedan način prenosimo sve ono što se događa i u Briselu, upoznamo o tome naše kolege i ovdje, ali i sa druge strane osluškujemo, slušamo i razgovaramo o onome što ide dobro kao i onome što može bolje ovdje u Hrvatskoj i o tome kako se isprepliču lokalne teme, nacionalne teme, europske teme. Danas, nakon 8 godina hrvatskog članstva, to je potpuno jasno. I zato je glavni nekako i moj zadatak bio danas ovdje prenijeti nekakve glavne, ključne naglaske svoga rada u Europskom parlamentu i čuti iz prve ruke o svemu onome što se događa ovdje u Osijeku, u Osječko-baranjskoj županiji. Tako da dan je bio dosta aktivan sa brojnim susretima sa županom Ivanom Anušićem, isto tako i sa gradonačelnikom Ivanom Radićem, gdje smo zajedno obišli nekoliko projekata koji su financirani sa europskim sredstvima, ali u suštini dobili priliku vidjeti kako to izgleda ovdje i zbog čega postoji i izvan ovih krajeva jedan dojam da sve ono što je možda nekada postojalo u nekakvoj negativnoj percepciji, možda čak i Zagreba, ostatka Hrvatske prema Slavoniji, da se danas mijenja i da je tu jedna nova pozitivna atmosfera, jedna nova pozitivna energija koja se itekako osjeti ovdje u Osijeku, a nešto duže i u Osječko-baranjskoj županiji. Što se tiče te percepcije Slavonije u Hrvatskoj, zbog čega je ona toliko dugo, evo, a i sada generalno je takva kao za ostalog mjesta, kao mi zapravo ovdje ne vidimo nikada niti često Slavonci dolaze, naravno, odlaze u Dalmaciju ili radi tu, odlaze na turistički. Teško je, recimo, natjerati Dalmatince da dođu u Slavoniju. Uopće nije taj pojam nekako ne postoji, kao da je jedan zaboravljeni dio Hrvatske, a naseljen je. I također, dakle, postoji razne stvari koje se ovdje događaju. Zbog čega je ovo po vama takav jedan dojam Slavonije? Pa, nažalost, recimo kad pogledam i svoju generaciju i svojih kolega iz Zagreba, jedan velik dio njih je u Slavoniji bio možda na jednom školskom izletu, ali nakon toga, ako nemaju nekakvu rodbinsku, obiteljsku vezu, nije tako često da dolaze. I sigurno je da postoji jedno, nažalost, nerazumijevanje, ali kažem, čini mi se da ta percepcija, da taj dojam se ipak nekako mijenja sa brojnim pozitivnim primjerima. Danas smo primjerice imali susreti sa predstavnicima iz Osijek Software City-a, gdje jednostavno se pokazuje kako se može, gdje se pokazuje da i ovdje u Osijeku, u Osječko-baranjskoj županiji, Slavoniji, se može živjeti dobro, se može živjeti kvalitetno, se može uspjeti i živjeti od svoga rada. To je ono što mora biti zapravo naš zajednički cilj i za što svako od nas ima jedan dio odgovornosti ili na lokalnoj ili na nacionalnoj ili na europskoj razini, ali sa tim istim ciljem. I moj dojam da se to stvarno može, u ovom slučaju sa korištenjem novih digitalnih tehnologija, ali to je samo jedan primjer i ne može biti jedini oslonac razvoja Slavonije i Baranje, ali jedan snažni angažman je bio vidljiv sa osmišljavanjem i provođenjem projekta Slavonije, projekta pokrenutog 2016. godine sa posebnim fokusom europskih sredstva upravo na 5 slavonskih županija. Vidimo, evo, neke od ovih projekata zapravo koje ste, odnosno mjesta koje ste posjetili, dakle projekte izgradnje gospodarskog centra. Dobar dio toga radi se
uz pomoć ili uz veliko sufinanciranje dakle Europske unije. Za Hrvatsku se često kaže, dobro, za Osječko-baranjsku županiju, Osijek čak se spominje da su u vrhu zapravo Hrvatske po iskorištavanju sredstava, no za Hrvatsku nekako uvijek da smo slabi u tome da mi puno više uplatimo nego što uzmemo. Zapravo, koji su naši tu neki pravi benefiti zapravo tog članstva 8 godina u Europskoj uniji? Jesu li to samo ti EU fondovi, na koji način možemo to poboljšati, ili su to još neke određene druge prilike koje možda se ovako sada ne vidi? Apsolutno da su to i druge stvari, apsolutno da, evo recimo ovdje u Osijeku, da je nemoguće ne vidjeti danas prilikom obilaska obnove tvrđe, da je nemoguće vidjeti da je Osijek civilizacijski, kulturno, povijesno dio Europe, da možda najbolje od svih hrvatskih gradova svjedoči o tome da je srednjoeuropski grad, da je dio tog jednog kruga i da je Hrvatskoj tamo mjesto, da oko toga nemamo nikakve dileme. Ali mislim da moramo koristiti europske fondove i da je to jedan konkretan, pragmatični razlog zbog kojeg također jesmo unutar Europske unije i želimo i našim kolegama to objašnjavamo u Europskom parlamentu da Hrvatska mora dobiti priliku koju su imale druge države članice da smanjujemo te gospodarske društvene razlike koje postoje između europskih regija, između europskih država članica. I sada imamo jednu generacijsku priliku pred nama koju moramo iskoristiti, pametno iskoristiti sa preko 25 milijardi eura sredstava koje dolaze iz europskog proračuna za koje smo se zajedno borili i izborili. To se nije dogodilo samo od sebe, nego je plod dugotrajnih, teških pregovora u Briselu, predvođenih sa hrvatskom vladom, Andrejom Plenkovićem, ali i svih nas koji smo u tome sudjelovali. Bilo nam je važno osigurati i iznos sredstava, ali isto tako i način da se dakle do 85% europskih projekata može financirati sa europskim sredstvima i to je nešto na čemu ćemo inzistirati i dalje. I sada je na nama da tu priliku iskoristimo najbolje što možemo za zelenu tranziciju, za oporavak, za digitalnu transformaciju. U svim tim područjima Slavonija i Baranja imaju nevjerojatne potencijale u području poljoprivrede kao strateške industrije koja mora ostati strateški sektor u ovom dijelu Hrvatske, gdje je moguće i može se napraviti puno u ovom području sigurnosti opskrbe hranom, ali u području jedne sve snažnije svijesti u cijeloj Europi koliko je važno i koliko nam je bitno što mi, što naša djeca konzumiramo, kakvu hranu jedemo, da je to zdrava, domaća, ekološka hrana, kakvu vodu pijemo, isto tako kakav zrak udišemo. To su sve nekakve teme koje nisu bile toliko prisutne ranije, a koje jesu danas i koje još jednom podcrtavaju tu jednu prednost koju Slavonija svakako ima, ali moraju još do kraja iskoristiti. Ne, zelena tranzicija se najčešće nekako spominje sad u zadnje vrijeme kad govorimo o tim EU fondovima i novom financijskom razdoblju, barem kod nas u Slavoniji. Koliko je zapravo koliko je poljoprivredna politika bitna Europskoj uniji? I je li to sada pojačano zbog situacije i rata, ali i općenito nekakvih polarizirajućih odnosa i sa Kinom i Amerikom? Apsolutno. Mora nam svima biti jasno da svijet kakav je postojao prije 24. veljače na neki način više ne postoji u tom geopolitičkom smislu. Ruska agresija na Ukrajinu označila je povijesnu prekretnicu za cijeli naš kontinent i to se svakako odnosi i na taj koncept i na tu potrebu strateške autonomije, na činjenicu da ne možemo više na europskom kontinentu mir uzimati kao zdravo za gotovo, da politike zdravog razuma u konačnici, da odgovorne temeljne politike na koje upozoravam godinama i u Europskom parlamentu, nužnosti ulaganja u obranu, nužnosti ulaganja u nacionalnu sigurnost, europsku sigurnost, u sigurnost opskrbe hranom, u stratešku autonomiju, u energetsku neovisnost, nisu nekakve teme koje su teme kao neke druge, sekundarne, efemerne, kojima se nažalost nekada bavimo i u Europskom parlamentu i u Briselu, nego da je nužno da se osvijestimo, da se probudimo iz nekakve uljuljkanosti koja nažalost postoji i koju danas je nemoguće ignorirati i da shvatimo da ćemo morati biti spremni, dakle i naše generacije,
se izboriti za naš položaj u svijetu, za naše vrijednosti, za ono u što vjerujemo i da se to neće dogoditi samo od sebe, nego da mora biti plod našeg sustavnog rada, naše uske komunikacije, inzistiranja na našim europskim interesima, na našim hrvatskim nacionalnim interesima i u suštini, onako ukratko, to je ono što radim u Europskom parlamentu zajedno sa svojim kolegama. Bili ste i odnosno glavni pregovarač parlamenta za europski proračun. Čisto na koji način se onda on oblikuje, što se tu treba pregovarati i koliko se lobira, koliko Hrvatska može izlobirati evo, iza sebe ili Hrvatska određene nekakve tvrtke kada se radi jedan proračun? Možemo puno kad smo zajedno, kad smo ujedinjeni. I koliko se to radi, naravno? Evo. Dobrim dijelom se radi. Mislim da je situacija puno bolja nego što je bila prije 8 godina kada smo ulazili u Europsku uniju, da smo zreli, da smo svi u tome zajedno nekako naučili puno toga u svim tim procesima, da imamo jednu stvarno usku, blisku suradnju sa hrvatskom vladom, da koordiniramo naše politike. Prije svega ovdje govorim dakle o našem klubu Hrvatske demokratske zajednice u Europskom parlamentu, najvećem klubu europskih pučana, kao najvećoj europskoj političkoj obitelji, ali za neke strateške teme nemam nikakvog problema da surađujemo i sa našim kolegama socijaldemokratima i sa kolegom liberalom Walterom Flegom iz Istre, jer za većinu tih ključnih velikih tema kao što su i europsko financiranje, kao što je hrvatski ulazak u Schengen, najveći prostor slobodnog kretanja na svijetu, u pogledu obrane od nekakvih neutemeljenih napada kojih je nažalost i bilo u Europskom parlamentu, moramo zajedno. Da nas je malo, da je samo dakle 12 hrvatskih zastupnika u odnosu na 705 koji djeluju inače, ali da oko takvih strateških tema moramo biti ujedinjeni i za mene oko toga stvarno nema nikakve dileme i želim i moram, imam dužnost, ljudsku nacionalnu dužnost surađivati sa svima koji žele dobro Hrvatskoj. To se odnosi i na druge kolege, zastupnike, ali to se odnosi na jedno odgovorno, usklađeno djelovanje. Uh-huh. Ipak dio eurozastupnika, ne samo hrvatskih, na jedan je način ono što ljudi vole reći euroskeptiki, iako da je tam, s razlogom su tamo, nisu euroskeptici, ako su unutar Europe, Europskog parlamenta, no Europske unije kao takve sada u ovom trenutku, da je to prebirokratski, da i ovako ili onako, da se odmiče od tih nekih vrijednosti, pa i onih vrijednosti kojima vi govorite demokršćanskih. Vidjeli smo najave zapravo osnivanja nove europske stranke. O tome govorio zastupnik Kolakušić. Tu bi pričao i sa Le Pen i sa Orban. Kako na to gledate? Evo, je li to neka određena pomala prijetnja možda unutar Europe ili je to dobro za jednu raznovrsnost demokracije? Hoće li to biti korisno na kraju za demokraciju ako se zapravo čuje više različitih glasova na jednom takvom mjestu ili da neki ostanu zatomljeni pa da onda drugačije reagiraju? Gledajte, svi hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu tamo su jer ih je netko birao, jer su ih birali građani i oni njih predstavljaju. S druge strane, nema nikakve dvojbe, nema nikakve dileme i mislim da je jasno svakome ko to malo ozbiljnije prati, da nažalost od dvojice hrvatskih zastupnika nemamo nekakve prevelike koristi u ovom smislu o kojem sam govorio ranije, jer ne djeluju u okviru ikakvih političkih klubova unutar Europskog parlamenta. I sad, ako vi ne možete naći suradnike s kojima želite raditi, s kojima želite na jednoj dnevnoj bazi dobivati informacije, opredijeliti se u jednom političkom smislu, onda možda nije do tih drugih 705 zastupnika, nego je možda do vas. Ali u svakom slučaju mislim da je za sve nas bitno da zatomimo nekakve taštine, da budemo odgovorni i da pokušamo napraviti ono što od nas hrvatski građani očekuju, a to je da se borimo za njih, da se borimo za njihov položaj, da se borimo za položaj Hrvatske u Europskoj uniji. Ako imate zastupnike, pa i ove koji dolaze iz Hrvatske, kojima nije cilj, koji nikada, znači sada u preko 2,5 godine, nisu pokušali utjecati na zakonodavni tekst, znači na propise koji se donose u Europskom parlamentu, a koji se odnose na sve nas, koji uređuju kako će se živjeti, kako će se poslovati u Hrvatskoj, onda vas ja pitam koji je zapravo taj njihov interes i koja je korist od njihove
pozicije unutar Europskog parlamenta ako niti ne pokušavaju, niti imaju ambiciju utjecati na te propise koji se tamo događaju. Mm-hmm. Vratimo se sad malo u Osječko-baranjsku županiju, vezano naravno i za rat u Ukrajini. Osječko-baranjska županija prihvati centar zapravo za izbjeglice iz Ukrajine. Na razini Hrvatske je zapravo jedan pozitivan primjer. Apsolutno. Ovdje u Osječko-baranjskoj županiji, u cijeloj Slavoniji i Baranji ili u cijeloj Hrvatskoj, mi se čini da ljudi mogu najbolje shvatiti i da mogu najbolje osjetiti, što nije ništa manje važno, što se događa u Ukrajini. Da mogu shvatiti kako to može izgledati, biti žrtva agresije većeg susjeda, jednog agresorskog, predatorskog režima, koji pod nekakvim izlikama o navodnoj ugroženosti svojeg naroda sada u Ukrajini, nekada pri 90-ih u Hrvatskoj, pod jezivom propagandom, pod optužbama za fašizam, nacizam, pod propitivanjem uopće postojanja Ukrajine, nekada Hrvatske, pod tim pričama da je Ukrajina jedna povijesna greška koju treba ispraviti, da se nadvila jedna ogromna, nadmoćna vojna sila koja je vojno superiornija, veća od ukrajinske, i da je to dramatična situacija koju možemo i koju moramo razumjeti. Pogotovo je to očito za ovaj kraj gdje su ljudi također u sličnim uvjetima morali pod granatama, pod strahom za svoj život, za život vlastite djece, napuštati svoje domove, domove koji su bili ugroženi u kratkom vremenskom roku i praktički pakirati svoje živote u plastičnu vrećicu u kofer i otići negdje gdje se ne morate bojati, strahovati za život svoje obitelji i svoje djece. To se sada događa u Ukrajini. To se u Ukrajini događa sada preko 7 tjedana. Svjedočimo jednoj nemilosrdnoj, brutalnoj agresiji na razaranju, nemilosrdnom razaranju ukrajinskih gradova i činjenica je da se Ukrajina bori za svoju opstojnost, da se bori za svoju slobodu i da se bori dobrim dijelom i za sve ono u što mi vjerujemo i u nekakve zajedničke vrijednosti i da oko toga niti za nas u Hrvatskoj pogotovo, a niti na razini Europske unije nije bilo nikakve druge opcije jer smo se civilizacijski opredijelili. Opredijelili smo se za ono što je dobro, za ono što je ispravno, a to je da se suprotstavimo takvom načinu, takvom modusu operandiju u međunarodnim odnosima, da se suprotstavimo agresiji, da se suprotstavimo tiraniji i jasno je da u ovom trenutku i Europska unija i Hrvatska pomaže za preko 4 milijuna izbjeglica, to su preko 90% žene i djeca koje su napustili Ukrajinu i koje sada svoje utočište traže i ovdje i u Slavoniji. Jasno je da ćemo im pomoći, jasno da im moramo pomoći, jasno da razumijemo kroz što oni prolaze i zato mi je drago da smo se tako ponijeli i da smo to bez ikakve dileme pokazali. Da, u stvari ova situacija je, obzirom da se rat događa u Europi između dvije europske zemlje, jako veliki ispit za europsku diplomaciju Europske unije. Vidjeli smo zapravo da teško je donijeti nekakav drastičan potez, teško je uskladiti ga, vidjeli smo, ne znam, i Njemačka recimo, ne znam, prvo hoće nešto pa neće, pa hoće protjerati Gazprom, hoće raditi pa neće, pa naravno ovise isto također industrijski o Rusiji, Mađarska ima neke svoje odnose kako žele graditi. Kako evo to se onda uskladiti i hoće li Europska unija moći nekako jedinstveno nastupiti? Vidjeli to ljudi zapravo tako, recimo pogotovo u Ukrajini, da Europska unija zapravo jedinstveno pristupa? Mora. Da. Europska unija mora nastupati jedinstveno i u prvih 7 tjedana je Europa bila iznenađujuće čak ujedinjena i u pogledu pomoći izbjeglicama, u pogledu dakle humanitarne pomoći, logističke pomoći, ali i te vojne pomoći koja stiže Ukrajini. I u pogledu sankcija ruskom režimu. Dakle, ne protiv ruskog naroda, jer to sasvim sigurno nije cilj, nego sa ciljem smanjivanja sposobnosti vojnog stroja, ubilačkog stroja koji trenutno djeluje u Ukrajini. I to je cilj sankcija. Kako vrijeme bude prolazilo, svjedočimo već tome sada, bit će propitivanja i unutar Europe bit će onih koji će
razmišljati isplati li se to. Za mene oko toga nema dileme jer mislim da je ovo ogroman civilizacijski test. Civilizacijski test prije svega u pogledu opredjeljenja. Za Hrvatsku koja ima takvo ne tako davno iskustvo je situacija jasnija možda nego za neke druge koji su i gospodarski više navezani i povezani, ali test nije samo oko tog prvog dijela, oko tog opredjeljenja, nego je test uvelike u tome kakav će biti ishod rata. Ovaj rat mijenja geopolitičku situaciju, ali o tome kako i na koji način će sigurnosna karta, arhitektura Europe, pa onda i Hrvatske, a ne živimo u nekakvom apstraktnom susjedstvu da ne znamo znači kakvo je i da nismo svjesni toga da bez obzira što ne vidimo nekakvu neposrednu vojnu opasnost za mir ovdje ili u Bosni i Hercegovini, da smo svjesni da živimo u području gdje je u povijesti bilo različitih sukoba, da takvi sukobi još uvijek imaju svoje posljedice, da imamo još brojna otvorena pitanja i da bez obzira što trebamo raditi na tome da pokušamo izgraditi što bolje odnose, ovaj rat u Ukrajini jasno pokazuje da cijela Europa, a i mi u Hrvatskoj ne smijemo imati baš nikakve iluzije i da moramo biti spremni u svakom trenutku odgovoriti, u svakom trenutku zaštititi sebe, zaštititi svoj narod i to je nešto što je ključno. Tako da, važan je kakav će biti ishod rata u Ukrajini, važno je za Europu, važno je za cijeli Zapad i zato je jasno da želimo i nastavimo pomoći što je to više moguće. Evo sad kad spominjamo naše susjedstvo, koliko je u Europskoj uniji dakle, svjesnost velika o tome što se ovdje potencijalno sve može dogoditi, što se sve događalo i koliko vi uspijevate zapravo utjecati na to da se rade određene politike koje bi pomogle Hrvatima koji su dakle, i u Bosni, i u Vojvodini, i Crnoj Gori, koliko o tom položaju se može zaštiti hrvatske manjine isto govoriti? Prije svega mislim da ne bismo smjeli plašiti, da ne bismo smjeli raditi nekakve situacije, nekakve atmosfere u kojima se čini da bi se tako nešto moglo dogoditi, ali ovaj pad, recimo, drona na Zagreb prije mjesec dana je jasan pokazatelj koliko je rat blizu i koliko smo na neki način svi, htjeli to mi ili ne, uključeni u njega. I bitan nam je, znači, ishod, bitno je ono što se događa, nismo apatični, nismo jednostavno bez emocije za tu patnju koju trenutno prolazi ukrajinski narod, ali je jasno da je naša puna pozornost ovdje na jugoistoku Europe, da su ovdje naši glavni interesi i da ovdje imamo i najveće mogućnosti, ali i najveću dužnost djelovati. Za mene, ali i za hrvatsku politiku generalno, nema dileme da je Bosna i Hercegovina i njezina europska budućnost pitanje od najvećeg vanjsko-političkog značaja za Hrvatsku. U njoj živi oko pola milijuna hrvatskih državljana, europskih državljana, isto znači time da su i hrvatski državljani. I nalazi se u jednoj neizvjesnoj situaciji kada imamo zakazane izbore za listopad, ali izbore koji ne ispunjavaju one ustavno-pravne standarde koje bi morali ispunjavati, ne po nekakvim apstraktnim europskim, nego po onim što je trenutno ustav unutar Bosne i Hercegovine. To je jedna opasna situacija, to je situacija koja nije dobra niti za Hrvate kao najmalobrojniji konstitutivni narod, ali konstitutivni narod. I ključna poruka u svim forumima i u Europskom parlamentu, često o tome raspravljamo, ali i prilikom nedavnog posjeta naše delegacije Bosni i Hercegovini, Mostaru, Sarajevu, Kiseljaku, Kreševu, je bila da će teško, nikako, nemoguće biti stabilne, funkcionalne europske Bosne i Hercegovine ako se ne uvaže prava i standardi zaštite tih prava svih konstitutivnih naroda. To znači da u ovim trenucima mora doći, bez obzira što je sada već 5 iza 12 u pogledu reforme izbornog zakona, da mora doći do takvog izbornog zakona po kojem će Hrvati moći birati svoje predstavnike.
Što se tiče situacije u Crnoj Gori, koliko se o tome razgovara, i evo, mogli smo zapravo vidjeti nekako i tamo prije rata u Ukrajini nekako kuhalo i ovdje, i razne politike se mijenjaju, valjda se postavljaju određene figure na šahovsku ploču, što bi se reklo. Postoji li to neka izvjesna opasnost ili je to možda sve prenapuhano nekako? U Crnoj Gori je situacija takva da već jedan niz godina postoje oni akteri koji dovode u pitanje crnogorsku samostalnost, crnogorsku suverenost, crnogorsku opredijeljenost prema Zapadu, prema Europi, i da to dovode u pitanje. Mi to jasno pratimo. Nedavno sam bio i u Crnoj Gori, u Boki Kotorskoj sa našim Hrvatima. I ključna poruka je bila da zapravo Hrvati, prije svega u Boki, predstavljaju onaj dio crnogorske zajednice koji je najviše orijentiran prema Zapadu, koji je orijentiran prema Europi, i da je to nešto što trebamo podržati. Ne vidim, znači, da postoji nekakva izravna, direktna prijetnja u Crnoj Gori, ali činjenica je da se ona nalazi u neposrednoj susjedstvu Hrvatske, da je ona, za razliku od Bosne i Hercegovine, članica NATO saveza, i da je u interesu da ostane stabilna, da ostane suverena i da ostane čvrsto ukorijenjena na onim vrijednostima, dakle zajedničkim europskim vrijednostima, povezanosti i okrenutosti prema Zapadu, jer u ovom trenutku rata ne mogu više biti prihvatljiva, ne mogu više biti održive nekakve solucije jednog otužnog kalkuliranja, rekao bih, između Zapada i između Moskve. To se najviše vidi u odnosu sa Srbijom, ali nakon njihovih izbora, bez ikakvih iluzija, očekujem da će se malo više opredijeliti i da će biti jasniji po ovom ogromnom pitanju, temeljnom pitanju, dakle ne Europske unije, nego temeljnom pitanju civilizacije, suverenog prava svakoga naroda da živi u slobodi i bez ikakve prijetnje vanjske vojnom silom ili u konačnici i nemilosrdnim korištenjem vojne sile. Što se tiče zaštite hrvatske granice, što se tiče ulaska Hrvatske u Schengen, evo, kompleksno je to pitanje, ali zapravo koliko se otvoreno može o tome razgovarati u Briselu, u Europi, uopće o tome što se zapravo događa na našoj granici, o izbjeglicama, ne izbjeglicama, samo o raznim migrantima koji dolaze ekonomskih razloga ovdje, direktno govore, idu samo u Njemačku, žele samo po socijalnu pomoć. Mislim, nije to ni neka tajna, to je nešto što se koriste gužu, ne može se ljudima to zamjeriti, ali što mi možemo napraviti sa zaštitom naše granice, odnosno s granice Europske unije, i mijenja li se tu taj neki opće ideja što je granica jedna i što je zaštita granice kao tako? Sve ono što vidimo danas je vrh sante leda u odnosu što je prema brojnim očekivanjima ispred nas. Sada smo u trenucima kada se utvrđuju pravila i kada je jasno da Europa mora biti utemeljena na redu, i u tom smislu da je potpuno neprihvatljivo, znači, imati ilegalne, nezakonite migracije, nezakonita kretanja nepoznatih ljudi koji bez ikakvih osobnih dokumenata, pod okriljem noći, u šumskim predjelima, znači izvan službenih graničnih prijelaza, pokušavaju preći državnu granicu. To je možda bilo, se toleriralo neko vrijeme, 2015. 2016. u vrijeme velike izbjegličke krize, rata u Siriji, ali ako godinama nakon toga imate sustavne pokušaje kršenja prava na međunarodnu zaštitu, dakle sustavne pokušaje zloupotrebe, onda je jasno da će se dogoditi ovo što se sada dogodilo, a to je da je Brisel, da je cijela Europska unija jasna oko toga, da je beskompromisna oko toga i da nezakonite migracije nemaju mjesta u Europi i da se više ne mogu tolerirati. Sad, bez obzira na to što je to postalo jedan dominantan narativ i što Hrvatska oko toga nije usamljena, nego ima jasnu podršku Europske komisije,
U Briselu, u Europskom parlamentu, svjedočili smo brojnim neutemeljenim napadima krajnjeg dijela lijevoga spektra. Riječ je o onim političkim akterima koji ne kriju svoju ambiciju da mijenjaju, dakle, ne samo hrvatsku i grčku politiku zaštite vanjske granice, nego europsku politiku zaštite vanjske granice, koje zapravo na ovaj ili onaj način podržavaju nekontrolirane stihijske migracije koje Europa ne može podržavati. Svim takvim neutemeljenim napadima, prije svega na Hrvate, na hrvatsku policiju, na Hrvatsku, suprotstavljao sam se u Europskom parlamentu čvrsto, odlučno, zbog toga što smatram da jednostavno to nije fair. Znači, govorimo o preko 6.500 hrvatskih policajaca koji sada, dok mi razgovaramo, ali ne o ovako lijepim vremenskim uvjetima, nego i pod kišom, snijegom, znači u svim vremenskim uvjetima, 365 dana godine, pa i ovu nedjelju kada bude Uskrs, neće biti sa svojim obiteljima, nego će biti na hrvatskoj i europskoj granici, najdužoj kopnenoj granici Europske unije, i štitit će ih od nezakonitih ilegalnih prelazaka koji su protivni hrvatskom, europskom i međunarodnom zakonodavstvu. Jasno je da oni u tome moraju primjenjivati one najviše standarde zaštite ljudskih prava i da nikakvog nasilja tu ne bi smjelo biti. Ali je isto tako jasno da u Europskom parlamentu i šire u Europi postoje oni akteri koji ne bi voljeli da se takva situacija nastavi i koji bi voljeli vidjeti jednu puno drugačiju sliku. Tako da, ukratko da sumiram, odbacujemo zajedno takve bezrazložne, neutemeljene napade koje se često niti ne mogu provjeriti, koji su rezultat različitih konfabulacija, ali ostajemo čvrsto utemeljeni na našim principima. To je da prije svega prema svakoj ljudskoj osobi nastupamo sa jednom maksimalnom dozom humanosti, sa jednom dozom čovječnosti, sa jednom dozom ljudskosti, prije svega prema ljudima koji bježe od ratnih stradanja. Znamo što to znači, 90-ih smo pokazali svoje srce, zbrinjavali smo preko pola milijuna izbjeglica i prognanika, dakle i sa teritorija Hrvatske i sa teritorija Bosne i Hercegovine, i za nas oko toga nema nikakve dileme. Istodobno moramo biti potpuno odlučni prema svima onima koji pokušavaju i koji zloupotrebljavaju sustav migracije i azila u Europi. Zbog njih i zbog onih kojima u tome im pomažu, znači koji na njihovoj patnji zarađuju, prema čemu trebamo imati još jednu snažniju stupanj beskompromisnosti i borbe protiv nezakonitih migracija, jednostavno se tako i to ne može tolerirati, nego imamo takav jasan, čvrsti pristup, pristup utemeljen na redu, pristup utemeljen na solidarnosti, pristup utemeljen na humanosti, ali pristup utemeljen na odgovornosti i na punom poštivanju međunarodnog prava. Što se tiče, rekli ste, recimo primjerice Srbija, da se vratimo još malo taj odnos, na neki način sjedi na dvije stolice kada je u pitanju odnos Rusije i Zapada. Još jedna od takvih država je, čini se, Kina, iako je Kina tu i vjerojatno gospodarski sada i jača i od Europske unije i od Rusije i vojno vjerojatno. Je li sad, koliko će se mijenjati zapravo taj odnos Europske unije i Kine, pogotovo kad gledamo u nekom smislu i proizvodnje i robe njihove koja je stizala ovdje, su ljudi jednostavno vrlo jeftino svašta kupovali, zbog toga je nama naša industrija legla jednostavno sada. Kada se to krene vraćati, što predviđate zapravo, kakvi odnos će se stvoriti te dvije sile? Živimo u svijetu koji je međusobno povezaniji nego ikada ranije. Vidimo da, nažalost, od ruske agresije na Ukrajinu postoji cijeli niz zemalja koji se neće i koji se ne pridružuju sankcijama, prije svega Sjedinjenih Američkih Država i Europske unije. Kina je posebna država, član sam i izaslanstva delegacije za odnose Europske unije i Kine, i to sam svjesno odabrao jer mi je jasno da sa takvom razinom i gospodarstva, ali i političke sile je nužno i za Hrvatsku i za Europsku uniju imati i razvijati odnose. Odnose koji su osjetljivi, koji su teški, i odnosi koji polaze od toga da živimo u različitim sustavima. Da iz naše perspektive društveni, politički sustav kakav postoji u Kini nije onaj koji je idealan i da oko toga nemamo nikakve
To ne skrivamo niti pred našim kineskim partnerima, nego da smo jasni oko toga i da ćemo uvijek jasno i otvoreno komunicirati prema onome što mislimo da je ispravno, prema potrebi zaštiti ljudskih prava, i to je nešto što nam je posebno važno i u Europskom parlamentu. S druge strane, razvijamo odnose jer želimo razvijati odnose i sa državu takve veličine, dakle preko 1,4 milijuna ljudi, nemoguće je ignorirati, pogotovo od kada Kina ima jedan snažniji, aktivniji, asertivniji pristup i ovdje, ali i u cijeloj Europi. Tako da, jasno je da je u proteklih 7 tjedana se štošta toga promijenilo, da naši odnosi sa Kinom jesu pod svojevrsnim upitnikom, da ćemo morati promisliti, dobro razmotriti kako se postavljati u takvim situacijama, ali činjenica ostaje da je Kina država koja zaslužuje uvažavanje u smislu njezine veličine, u smislu snaga njezinog gospodarstva, i da se prema tome tako trebamo i ponašati, ali da jasno znamo i koje su naše vrijednosti i da ih moramo zaštititi. Tako da odgovor po meni ne može biti jednostavan, ali mora biti jedinstven na europskoj razini. Uh-huh. Evo, za kraj, potpredsjednik ste i Odbora za umjetnu inteligenciju. Sad ostanem dio malo na Kini, obzirom da Kina nekako najdalje otišla što se tiče implementacije svega toga u društvu i s razvijenim social credit scoreovima i sve. A to bi trebalo biti onda, dakle, protivno ovom nekakvom našem europskom načinu razmišljanja. Ima li Europa, dakle, radili sa nekakvom planu određenih zakona ili nekakva regulativa kojim će se pratiti taj razvitak zapravo umjetne inteligencije, hoće li se ono razvijati uopće u Europi, i što su nekakve stvari, hoće biti nekakvih zakona, ono što je bilo, ne znam, ne smije nikad navoditi čovjek u RoboCup ili neke kakve to već ide, jel se na toj uopće razini razgovara? Dakle, da, već sada postoji prijedlog uredbe koji je predložila Europska komisija, koja pokušava regulirati to pitanje koje će promijeniti naše živote. Kada pogledamo proteklih 10-20 godina, vidimo da su promjene digitalne, tehnološke bile dramatične i da mijenjaju način na koji komuniciramo, na koji živimo, na koji poslujemo. Ali u odnosu na ono što je pred nama u sljedećih 10-20 godina, sve ovo iza će izgledati kao kamilica. Zato ne čudi kada CEO, znači predsjednik uprave Googlea, kaže da promjena koje može donijeti umjetna inteligencija je veća i od izuma struje, veća čak i od izuma vatre za razvoj čovječanstva. To jasno pokazuje koliki je potencijal umjetne inteligencije i u onim svim pozitivnim stvarima, i oko toga mislim da ne smijemo imati nikakve sumnje. Dakle, i u području zdravstva, nedavno sam bio u jednoj klinici u okolici Zagreba koja je predvodnik u pogledu liječenja na temelju umjetne inteligencije onkoloških bolesnika sa nevjerojatnim pokazateljima, sa povećanim doživljenjem nakon takvog liječenja. To su sve one takve teme kojima se bavimo i u Europskom parlamentu, gdje pokušavamo smanjiti razliku u ishodima liječenja, primjerice od raka, gdje umjetna inteligencija može imati velike učinke i velike potencijale. Sa druge strane, postoji i jasno je da postoji prijetnja, da postoji jedan izazov koji ćemo morati riješiti. Nažalost, u nekim dijelovima svijeta, vi ste isto spominjali, vidimo da postoje primjene kakve mi ne bismo željeli vidjeti u Europi, kakve ne bismo željeli vidjeti u Hrvatskoj. Da vidimo sustave koji su bazirani i koji žele ostvariti kontrolu, dominaciju nad čovjekom, nad ljudskim stanovništvom sa drugim strane. Da vidimo one sustave koji su usmjereni isključivo na postizanje profita, na zgrtanje profita. Nijedno ni drugo nije put kojim bi Europa trebala krenuti. Naš put mora biti negdje u sredini, mora biti utemeljen na čovjeku, na čovjekovim potrebama, sa sviješću da ono što želimo napraviti je povećati razinu i kvalitetu života. Kao pravnik razumijem koliko je to teško regulirati, koliko je teško, znači, naći takav balans. To je ono što pokušavamo i što radimo i unutar Odbora za umjetnu inteligenciju, čiji sam potpredsjednik.
ali u godinama pred nama morat ćemo naći i morat ćemo donijeti te teške odluke koje moraju sačuvati konkurentnost, koje moraju omogućiti i ovim mladim dečkima, primjerice ovdje u Osijeku, ali i u Novskoj, i u Lipiku i u Zagrebu, svima onima koji se bave ne samo umjetnom inteligencijom, nego digitalnim tehnologijama u jednom širem smislu, da im omoguće da ostanu ovdje, da zarađuju, da razvijaju takvu tehnologiju, ali sa druge strane i da uvedemo pravila i da u tom digitalnom području nemamo nekakav digitalni divlji zapad, nego da imamo pravila kojih se svi pridržavamo i koja pomažu svima nama da živimo u jednom uređenom društvu i u tom online smislu. Evo, stigli smo do kraja emisije. Hvala vam što ste bili kod nas gost u Teamu. Hvala puno vama na pozivu. Hvala vama, poštovani gledatelji. Evo, za kraj samo ćemo pogledati rezultate naše SNS ankete. Dakle, uspijevaju li naši političari u Europskoj uniji izboriti se za ono sve? Vas 60% koji ste glasali smatra ne. Dobro, kod nas je to uvijek neka podjela na pola-pola. Eto, na vama je da radite, da to prezentirate ljudima. Hvala vam što ste nas pratili danas. Teme dana možete gledati svakog dana, od ponedjeljka do petka, od 17:10. Doviđenja.